Fra Mile, Božić je jedan od najradosnijih kršćanskih blagdana. Znaju li danas vjernici istinski da se raduju Božiću? Sad teško je danas taj materializam zavladao, jel da vidite, više vidite danas vrijeme kapitalizma, svjetskog kapitalizma, globalnog kapitalizma. Ljudi samo idu za oni imati. Ali da budemo svjesni, imati materijalne stvari i bogatstvo i moći ne mogu čovjeka učiniti sretnim. Čovjeka može učiniti sretnim samo druga osoba koja te bezuvjetno i nesebično voli. To je ono važno. Znači, ono šta je vjera? Znači, vjera je osoba osobi, jel? To čovjeka usrećuje, a ne da ti nešto posjeduješ. A mi danas smo toliko materializirali i toliko je interes u našim očima da ne možemo imati odnos povjerenja u drugu osobu. Znači, osoba te druga koja te poštuje i voli, ona te usrećuje. Nema druge sreće. Možeš ti biti najbogatiji na ovom svijetu, biti najmoćniji, ali što ti koristi kad nisi voljen, nisi ljubljen? I oni ljudi koji su najmoćniji jer su sebični ne mogu biti sretni. Znači, sebični ljudi ne mogu biti sretni. Moćimo šta hoće. I to je ta tajna. I zato ovi siromašni, mi evanđelje uvijek plati siromašne i nemoćne. Oni siromašni, oni vjeruju jedan drugom. Znači, osoba osobi tu. Znači, važnije je osobni odnos, a ne odnos, mi se danas odnosimo prema drugom kao prema objektu, kao prema interesu nekom, trebati taj. Znači, evo kad se vratimo samo i tome izvornome, što nas usrećuje tu kao psihologiji, antropologiji, religije, odnos osoba, ja, ti, to je taj odnos koji usrećuje.